Evo nas u Krcatovićima, vjerujem da vam to ništa ne znači. To je zaseok. Nalazimo se u mjestu Ostrovice, vjerujem da vam to još manje znači. Ako kažem da su tu Gata blizu, možda će sad već velikom broju ljudi biti i poznato gdje se nalazimo. A zašto smo tu? Tu smo da potvrdimo onu našu tezu da ovdje u našem kraju, u svakom mjestu, koliko god ono malo bilo, probajte ga naći na karti, se toliko zanimljivih stvari može naći, toliko arheoloških i prirodnih ljepota, da stvarno nemamo potrebe ići vanka. Ne zagovaram da se ne putuje, ali ljudi moji, upoznajmo prvo naš kraj i pogledajte samo šta u ovom malom zaseoku sve ima, pa zamislimo onda šta u širem području naših regija ima. Amo, idemo pogledati. Evo, dobar dan svim pratiteljima kanala. Ja sam Nenad Krcatović, predsjednik kulturne udruge Vila Rustika iz Ostrovice. Nalazimo se u Ostrovici na lokalitetu Miri u zaseoku Krcatovići. Naime, nalazimo se na rimskom nalazištu iz 5. stoljeća. Naime, od 2. do 5. stoljeća je to sigurno rađeno. Nalazište se nalazi na vodi Pokornik. Znači, Pokornik je pokorena voda koju su Rimljani, nisu je oni izmislili, nego znači samo su je pokorili u svoje potrebe i priveli je svrsi. To je bilo prometno središte koje je bilo između Bosne do mora. Znači, svako je jedno određeni broj kilometara, Rimljani su radili svoja vile, odnosno odmorišta, kako bi rekao, za trgovinu i za odmor. A ovaj lokalitet je dobio jedan rimski velikan koji je za zasluge dobio ovi teritorij za odmor i za poljoprivredno gospodarstvo. Dakle, ovdje je bilo poljoprivredno odmorišni objekat. Naime, i da je potrajalo Rimsko carstvo, ovaj objekat bi sigurno prerastao u mali grad. A kako se prepostavlja, na ovi lokalitet ili ovdje negdje okolo su došli 3 brata Elentešemir i Krešimir koji su nastanili i podijelili Poljica kako su Poljica podijeljena. Ostrovica se nalazi, kažem, od srcu Poljičke kneževine, 10 km od Omiša, 25 km od Splita, Šestanovac isto 25 km i tako da je to jedan centar nekog gospodarskog, odnosno i Zadvarje, tako isto. Vidjet ćete iz zraka ove snimke da ovo izgleda dosta fascinantno. Uvjeren sam da dosta ljudi ne zna za ovo, a vaša uloga je ovdje, vi ovo i održavate, jel te? Evo sad je malo zaraslo jer se u prošlu godinu zbog nedostatka vremena i ove novo nastale situacije sa ovim koronavirusom, malo su se zapeli radovi, sad ćemo pristupiti čišćenju lokaliteta jer šetači idu i interesantan je nije ovo nepoznato. Meni je drago da ste vi došli ko YouTube kanal, da ste to sa svojom, jer YouTube se dosta sluša i prati i gleda. I meni je to drago da ste vi došli, jer ovo će sad biti jedan korak naprijed, pa čak bi ja rekao i 2 koraka naprijed. Ovaj lokalitet je gospodin pokojni Željko Rapanić počeo 70. i 80. godina iskopavati i napravio je jedno osvrt na tu kasnoantičku palaču i poljičku povijest, koji ću ja pokazati kolegi novinaru. Međutim, eto, ja sam tu imao potrebu, kako mi je to kraj kuće, da osnujem udrugu i hvala onim koji smo je podržali, da napravimo udrugu za sačuvanje ove kulturne baštine. Odlično ljudi, evo čuli ste, inače ja sam već u par navrata napomenuo, obišao sam više od pola planete, razne kulture, razne države, razne priče. Ja vam kažem, garantiram, više kulture, više ljepota, više atrakcija, po metru kvadratnome na ovom svijetu nema nego uz Omiš i Omiški kraj. Ovdje su se miješale kulture, ovdje je naša povijest, ovdje je, evo, što kaže gospodin, dakle od 11. stoljeća, crkva koja dan danas
vrši svoju liturgiju, svoju svetu misu, a vjerojatno je na temeljima još starije, tako da ovdje je jako, jako bogato mjesto što se tiče povijesti i nije bez razloga što mi često dolazimo u Omiš snimati priloge i nastavljat ćemo s tom tradicijom. Zahvalio bi se Ministarstvu kulture, konzervatorskom odjelu u Splitu, koji nas brižno prate. Evo, nažalost, ova situacija je malo kakva je, ali nadam se da će ovo proći pa ćemo nastaviti s radovima i obnovom i tako je. Malo je, kažem vam sad, tako je jednostavno godinu dana, skoro vrijeme stalo, ali evo, borimo se i idemo dalje. Žao mi je što nas malo bi nas trebalo pogurati županija i grad Omiš, ali tu malo zapinje, ali nadam se da će se i to promijeniti. Nalazimo se na izvoru voda Pokornik na Ostrvici, gdje su nastala Poljička, da ponovim opet, Poljička kneževina, gdje su došli tri brata Elen, Tješimir i Krešimir, gdje su osnovali Poljica i raspršili se po Poljicima. Dakle, Pokornik je po legendi mjesto gdje se Rimljani su pokorili tu vodu i usmjerili prema svojim potrebama i ona je tam danas je tu aktivna i pitka je za piće. U prošlosti su se tu događali i neki obredi, recimo u zadnje vrijeme su se blagoslov živine, pa su se čitale, kako kažu, kazne i neke pokore su se davale tu. Znači, ovo mjesto imalo obilježje kroz svoju povijest. Evo, tu vam gori crkva Svetog Ante koja je 17. stoljeća, a stara je ispod nje iz 11. stoljeća, gdje je staro groblje i sada se vidu ploče i tako da je to vezano sa tom poviješću, sa tim pokorima, sa tim obredima i sa pokorenom vodom koji su Rimljani dali značaj koji je dan danas više manje tu. Evo, nalazimo se ispred crkve Svetog Ante koja datira 17. stoljeća, a starija je crkva bila, kako kažu, iz 11. stoljeća i nalazi se na starom groblju koje je prije bila. I to je tako još jedan povijesni podatak koji možda ne znaju puno ljudi, ali je jako bitan za poljički kraj. Dolazimo sad vidjeti, to jest pogledati, baciti pogled sa vidikovca pola. Još malo i vidjet ćete taj prizor. Opa, već je fino. Samo smo u kontrasvitlu.
rijeka Cetina, naravno. Evo, za kontinentalce, gdje smo na mapi Hrvatske. Grad Omiš, mi smo tu, a ovo ovdje što vidite je Cetina i ona ima svoj tok, sve od Vrlike, iz koje smo nekoliko puta izvještavali, dakle od Vrlike, sav ovaj put gore, put Imotskog Zadvarja ode i do Omiša i tu se izliva u more. Evo, nalazimo se na lokalitetu Vidikovac Pola, na kojem se vidi kanjon Cetine koji utječe prema Zakučcu i ulazi u more. Ovdje se vidi uz Omiška Dinara. A ovaj Vidikovac je počeo se raditi na njemu 88. 89. 90. a završen je 2007. godine. I sad je poprimio takvi oblik. Ovdje dosta izletnika dođu i gledaju i divu se u ljepotima Ostrovice i evo vidite tamo je Svinišće, iza je Kučiće i Svinišće i tako. Ovdje vidimo Kašter Slanicu, Šarin otok, jednu ljepotu netaknute prirode. Može biti da bi bilo bolje da se malo i radi, da bi bilo više posjetitelja jer ovako je neprohodno. Evo nas na jednoj novoj zanimljivoj lokaciji. U Gustišu je onako u šikari pa se ne vidi. Domaćina, šta je ovo iza vaše leđa? Ovo su ostaci Kule Bobetića. Naime, Stipan Bobetić je bio veliki poljički vojskovođa i ima je neke privilegije, međutim bio je pohlepan. Kako je njegov brat umra, ostala je kćer od tog brata i ona je dijelila imanje odnosno imala je pravo nasljedstva. Međutim, Stipan je zbog svoje pohlepe proda zadvarskom dizdaru u Zadvari, u Paši, proda svoju kćer da se ne bi imanje dililo. Poljičani su imali jednu specifičnost. Moga se ti biti vojskovođa, moga se imati zasluge, ali ako se prekršio neke zakone, nije se opraštalo. Stipana su dočekali navodno u Jesenicama i ubili ga, a ovdje su mu spalili znači ovu kulu i vino je, kažu, u potocima odjelo doli, koliko je to i sve uništeno, zapaljeno, ništa nije iskorišteno, nego sve je uništeno zbog te pohlepe, zato što je prodao svoju nećakinju. Eto, sad se sjetite koliko puta smo bili pričali onu priču o nesretnim ljubavima diljem Dalmacije, Hercegovine, od Vrlike, Imotskoga, Dive Grabovčeve, Suli Muli priča iz Vrlike, Mila Gojselić. Svako ovo mjesto ima neku priču iz turskog doba o nesretnoj ljubavi. Nešto je na granici mita, nešto je dodano, nešto je oduzeto, ali uglavnom sve te priče imaju temelja i sve te priče su zanimljive, vrijedne da se zapišu, vrijedne da se ekraniziraju, da se spomenu, da se spase od zaborava. Evo, došli smo do zadnje lokacije koju ćemo obići. Crkva Svetog Nikole iz 11. stoljeća. Idemo je obići. A domaćin će nam reći neku zanimljivu besedu o njoj, pa idemo. Evo, nalazimo se ispred crkve Svetog Nikole Apostola koja datira iz 11. stoljeća. Zadnja je produženje, odnosno proširenje bilo 1452. vidi se na pročelju gore crkve. Crkva je jedna od najstarijih u Poljica i u Dalmaciji i jedna među rijetkim koji se, u njoj, ja je zovem živuća crkva koja se govori misa. Crkva je u župi Ostrovicu. Pripadaju i veći dio Čišala, znači do Šaškora, tamo do Šaškori, Slidinje i Prvinčići, Slidinje su dio Ostrovice, koje pripadaju ovoj župi. Dakle, mi ne dijelimo župu, nego spajamo jednu župsku zajednicu koja datira vjekovima tako. A ispod crkve se našli davno i grobovi i starija crkva ispod nje, znači sve su te crkve nastale na nekim temeljima, a iza crkve je bio i
starokršćanski samostan. Ajmo ponovi lekciju. Krcatovići, Ostrovica, Gata, Omiš, Poljička republika, Dalmacija. možemo tako u nedogled. Ono što smo htjeli vam pokazati, a nadam se da smo i pokazali i dokazali, to je da u ovako jednom malom zaseoku, gdje 100 duša danas živi, u radijusu niti kilometar je sve ovo što ste vidjeli. Mi smo sigurni da više manje svako malo mjesto, svako selo ovdje kod nas ima neku sličnu priču, ima neke lokalitete. Svako mjesto ima nekak svog barbanenu, kao što je nama on danas bio i jako smo mu zahvalni, ovo je biti bila njegova emisija. A ono što ćemo mi apelirati na vas, to je ne budite lini. Dok možete, dok još imate ljude koji znaju nešto o svojoj povijesti svoga kraja, snimite ih, ne mora to biti kvalitet, ne mora biti produkcija, postavite negdje, neka ostane zabilježeno, nemojmo dopustiti da neke naše tradicije, običaji, da blaga koja imamo arheološka i prirodna nestanu. Ljudi, to vam nije puno posla, izgubit ćete koju uru, a napravit ćete puno za sebe i za svoj kraj. Ja bi još nadodao, ne da nabacujem vodu na naš mlin, ne kažem da je loše ako neko prati neki drugi sadržaj, neku drugu platformu, ali nemojmo ljude s palcima non stop scrollat neke nebitne informacije. Možete ako vas to zabavlja, ali pokušajmo nešto naučiti i o svojoj domovini, o svom kraju, o svom narodu i u konačnici o našem podrijetlu. Mislim da je to zanimljivo. Neka smo možda zadnji romantičari na ovom svijetu ako vjerujemo u to, ali vjerovat ćemo i do kraja i nastavit ćemo ovim tempom raditi ovu priču. Ako želite nas podržati, podržite nas. U opisu videa imate sve. Mi se ovom prilikom od vas pozdravljamo. Veseli, zdravi bili i vidimo se ljudi. Pozdrav!